Jeste li kad probali ili uzgajali metarske mahune? Danas ću vam ispričati priču o visokim, dugim metarskim mahunama od kojih uzgajam nekoliko različitih sorti u svom biovrtu. Metarske mahune neki zovu i parići. Jako zanimljivi naziv iz razloga, zato jer uvijek ove mahune dolaze u paru, parići. Cvatu po dva cvijeta na vrhu stabljike koja donosi plodove. I ako se uspješno zametnu, dviju mahuna, ponekad dođe i samo jedna, ako nema uspješnog zametanja, kao što je ovdje, neuspjelo zametanje plodova, ali uglavnom, sve su vam većinom po dvije i cvatu po dvije. Beru se kada su još uvijek lijepe, mekane, hrskave, recimo ovo. I ovo je, vidite, negdje otprilike ova dužina. Dok osjećate još pod prstima da je to čvrsto, hrskavo, kad one prezore, postanu pomalo spužvaste, dobe svjetliju boju, barem kod ove sorte svjetlijih mahuna, svjetlo-zelenih mahuna. Ovo više nije za jelo, ovo možete ostaviti samo za sjeme. S time da sjemenke, nemojte očekivati sjemenku jednu do druge, kao što je to situacija kod američkih vrsta graha. Ovdje u ovoj mahuni možda je 5-6 zrna. Jedno je tu, drugo je tu, treće je tu, tri zrna. Znači nemaju, točno se vidi gdje se otprilike nalazi zrno, znači nije jedno zrno do drugog kao kod klasičnog američkog graha. Odlične su zato jer dobro podnose sušu, dobro podnose vrućine, rađaju, ovdje je jednog cvijeta, trenutno ne cvate, cvast će, vjerojatno sutra. I dosta redovito rađaju, naravno treba ih i brati kada je optimalno vrijeme, tako da ću i sad ja pobrati dio ovih mahuna, a kako li bi potaknula stvaranje novih. Evo moje berbe, taman lijepe, duge, ove će ići u neko fino jelo, ovo su mi puno bolje mahune od možda klasičnih američkih mahuna. Ovdje možete vidjeti gdje sam još ove ću ostaviti još mrvicu, mada su ovakve najukusnije, ali neke još mrvicu narastu, pa će ih biti više za pojesti. A ove, znači koje sam vam prije pokazala, koje su prezorile, te ću ostaviti za sjeme. Evo još jedne metarske mahune. Ove mrvicu duže od one svjetlijih mahuna, ove tamnih mahuna. Sorta svjetlijih mahuna ima crvenkasta zrna, dok ova sorta ima crna zrna. Isto jednako fina, ukusna, idealna za berbu, sada baš ovakva, znači stvarno prilično duga. Evo jedne vrlo zanimljive visoke sorte vigne. A ove su ljubičaste, isprva zelenkaste, pa dobe ljubičastu crtu, kasnije vrlo ljubičaste. Evo, ova je taman zrela, najljepše zrela za berbu, mekana, a opet hrskava, dok je ova već pomalo prezreljena i ova će moći ostati samo za sjeme. Ovdje se baš zanimljivo vidi. Vidite, ova je već suha, spremna za berbu sjemenja. A evo, iz sredine i dalje raste i opet će cvasti. I evo ovdje još jedne sorte visoke vigne koje će imati prekrasne, također tamno crvene mahune. I ono što je još zanimljivo, vam želim reći za kraj, je to što ćete često na vignama vidjeti mrave, vidite ih. Ono što mislim da se događa je da ovi cvjetovi i stabljike očigledno puštaju neki slatki sok, zato ih mravi stalno obilaze i vjerojatno ubiraju. Nema za sad uši, ali stvarno sam vidjela na mnoštvu raznih sorti vigni ovu istu priču. Tako da vjerojatno postoji neki razlog, kao recimo što i pupoljci božura luče
slatki sok i na taj način privlače mrave da dolaze ubirati na njih, a istovremeno ih štiti od ostalih drugih kukaca. To je jedan primjer zajedničke suradnje između biljaka i životinja, tako da vrlo vjerojatno i ovdje postoji neka slična priča. Ono što vam želim reći zapravo vezano za mrave, nemojte paničariti, nemojte ubijati, nemojte naprskavati, nemojte se bojati. U prirodi su mravi sasvim normalna pojava, na mnogo biljaka, ovdje redovito imam urode i nemam nikakve štete, niti vidljivo da bi bilo nešto radi toga što se sad mravi nalaze na ovim biljkama. Postoje stvarno različite zajednice, različiti razlozi zašto se pojavljuju određene životinjske vrste na biljnim, a evo, znači u ovom slučaju stvarno mislim da je riječ o nekakvoj zajednici obostrane koristi prije nego bi bio recimo neki razlog za zabrinuti se.